Zaključkom izvršnog odbora Županijskog nogometnog saveza od prije 15-20 dana dogovorili smo jutrošnji termin kao termin održavanja ždrijeba za prvo i pretkolo kupa, zavisi u kojem centru. Dakle, imamo u prvoj fazi poludrigirani ždrijeb, imamo razigravanje po centrima, znači Korčula, Lastovo, Pelješac, Neretva i Dubrovnik. Praktično su se svi županijski ligaši i prvoligaši uključili, imamo samo 4 kluba nisu sudjelovala u ždrijebu, tu su nam se naravno priključili i klubovi iz većeg ranga Gošk, Neretva, Neretvanac, Jadran, Luka, Ploče. I evo, zadovoljni smo odazivom, 19.2. počinju ta ovisno prva kola ili pretkola i mislim da će biti zanimljivo natjecanje, ima tu nekakvih tradicionalnih susreta koji će možda sigurno zazvati više tenzija i onih manje atraktivnih, ali evo, cilj je da se svi uključe, da naravno bude što više kvalitetnih utakmica, pa čak između klubova koji nisu isto rangu natjecanja, koji eto posebno nekakvu pažnju zaokupe javnosti i onim mjestima gdje manji ligaš dolazi.